pisao same temelje demokracije i same temelje Hrvatske države. Pokušaj HDZ-a da donese novi zakon, kazneni zakon, kroz koji će svi oni koji otkrivaju kriminal biti kažnjeni i izglasavanje čovjeka koji je povezan sa kriminalnim miljejem, gospodina Turudića kao glavnog državnog odvjetnika, predstavlja možda i najniže razinu hrvatske demokracije do sada u povijesti slobodne Hrvatske. Mi se svi pitamo zašto je Andrej Plenković, zašto toliko inzistira na ovom kaznenom zakonu izboru Turudića, i jedino logično objašnjenje je da on sam sebe štiti u svemu ovome, da je on u ovim aferama negdje upočen u kriminal ili korupciju i da na svaki način želi zataška tako nešto. Je odabrao čovjeka koji će vrlo vjerojatno one inkriminirajuće dokaze o tome držati u ladici i nikad neće pokrenuti neke postupke protiv gospodina Plenkovića. Ali vrijeme je da hrvatski građani kažu dosta je svemu tome. Plenković je došao na vlast temeljem toga što je govorio da Karamarko je čovjek koji drži jednu u šaci, jednu cijelu stranku, i da jedna cijela stranka ne može ovisiti jednom čovjeku, a on sada u šaci drži cijelu Hrvatsku i cijela Hrvatska sada ovisi o gospodinu Plenkoviću. Ali vrijeme je da hrvatski građani kažu dosta je svemu tome, a vrijeme je da hrvatski građani dođu na, i pozivamo sve hrvatske građane, posebno građane Zadra danas, da dođu na prosvjed u subotu 17. veljače u 11 sati na Markov trg i da kažu dosta je kriminalu, dosta je korupcije, dosta je klijentelizma, dosta je uništavanje temelja Hrvatske, dosta je neredu, i dragi građani, dođite na prosvjed i izađite na izbore sutra kad budu, i spriječimo da HDZ uništi Hrvatsku državu. Vrijeme je da odlučimo ili HDZ ili Hrvatska, a ja sam siguran da će hrvatski građani odlučiti da su za Hrvatsku.